Dobar dan. Subotnje izvanredno zasjedanje Skupštine Unsko-Sanskog kantona na kojoj su smijenjeni stari i postavljeni novi ministri, pa nedjeljno također izvanredno zasjedanje kantonalnog odbora Stranke demokratske akcije ovoga kantona, rezultiralo je kadrovskim promjenama unutar krajiškog ogranka ove stranke. Za novinare i javnost, vanredna sjednica glavnog odbora krajiškog SDA bila je zatvorena. Saopćenjem je javnosti preneseno da 29 od 50 članova izvršnog odbora pobjedničke stranke se ogradilo od odluke premijera Izudina Saračevića i predsjedavajućeg Skupštine Unsko-Sanskog kantona Nijaza Hušića da smijene stare i postave nove ministre. Ali predsjedavajući Skupštine te zaključke ne priznaje kao validne. Vjerujem da oni koji su tamo negdje zasjedili, dakle na toj sjednici, možda su pod samim dojmom vanredne sjednice Skupštine kantona i donosili, uopšte ako su mogli donijeti neke odluke koje, ja vjerujem, možda čak nisu u skladu sa statutom stranke. I predsjedavajući kluba SDA u Skupštini kantona 1 ne smatra pečatirane zaključke odbora svoje stranke još uvijek validnim. Kolege poslanici koji su prisustvovali sjednici kantonalnog odbora su mi danas neformalno kazali da prije svega oni nisu podržali tu odluku, to je tek u fazi pokretanja postupka, šta će biti od svega toga vidjet ćemo. A šta je u pozadini smjene ministra policije? Opozicija smatra obračun sa kriminalom visokih zvaničnika Stranke demokratske akcije. U ime smijenjenih ministara nam se obratio sada već bivši ministar Kljajić, koji je izjavio između ostalog da on niti je kršio zakon, niti je kršio ustav, međutim da je na njega vršen pritisak kad je u pitanju korupcija i, da kažem, na neki način zataškavanje predmeta protiv Mrada Galjaševića, na što on nije htio pristati. I na kraju dodajemo da je Husein Rošić, razriješeni savjetnik premijera Saračevića, kojeg mjesecima nije bilo na krajiškoj političkoj sceni, jučer imenovan generalnim sekretarom kantonalnog odbora SDA, što dovoljno govori da u ovdašnjoj stranci demokratske akcije razmimoilaženja mišljenja su ipak rezultat borbe za prevlast i predizborno pozicioniranje na glasačkim listićima. U nastavku emisije idemo na područje Tuzle, gdje je danas oko 300 radnika koksne industrije Lukavac blokiralo magistralni put Tuzla-Doboj. O svemu opširnije će kolege iz Tuzle. Dragana, dobar dan. Dobar dan iz Tuzle. Što se tiče radnika koji su blokirali put, učinili su to zbog katastrofalnog stanja u Lukavačkoj koksari. Radnici su se naime pobunili protiv uprave kompanije koja im je saopćila da novca za plate više nema, kao i da je upitna dalja proizvodnja. Dvosatna blokada puta prekinuta je nakon što je kantonalni resorni ministar saopćio da će se vlada Tuzlanskog kantona konačno uključiti u rješavanje radničkih problema. Radnici Lukavačke koksare izgubili su strpljenje. Nakon što im je uprava saopštila da više nema novca za plate te da se proizvodnja postepeno gasi, odlučili su blokirati magistralnu cestu kako bi skrenuli pažnju na katastrofalno stanje u ovom industrijskom gigantu. Uprava nam je saopštila da je ona nemoćna. Ono što oni mogu uraditi, to može svaki radnik. Znači, smanjujemo proizvodnju, kad je cijena koksa $187, mi nju smanjujemo sa 80 na 55. Znači, ovo ide, a vlada totalno krenula leđa. Upitno je 1000 radnih mjesta i pozivamo vladu, kantonalnu, federalnu, pod hitno da se javi u Gikil. Ovdje situacija alarmantna, Gikil će stati. Moj početak iz Gikila krenuo i to smo govorili, sindikat je govorio i pregovarački tim. Dajte učinite nešto za ovu radničku klasu. Ova radnička klasa više ne može trpiti. Preregistracija firme i izbacivanje Mitala, koji je godinama pljačkao ovu kompaniju, još je na čekanju. Više od jedne decenije Mital nezakonito suvereno upravlja ovom kompanijom. Stečaj Gikila je sve bliži, a ukupna dugovanja su veća od 240 miliona maraka. Tražimo sigurnost, a sigurnost je da proizvodimo. Mi to nemamo. Nemamo obrtnih sredstava da kupimo ugalj da bi proizvodili. A imamo tržište. Niko neće da nam pomogne. Mislim da je ovo u dogovoru vlade i Mitala tiho gašenje do augusta mjeseca. Treba napomenuti da istraga koju vode tužilaštvo Bosne i Hercegovine i kantonalno tužilaštvo u Tuzli protiv predstavnika Mitala i bivših članova uprave koje je postavljala kantonalna vlada te bivšeg kantonalnog premijera Bajazita Jašarevića i bivšeg resornog ministra Mustafe Burgića još nije rezultirala optužnicom. Nelogično je da čovjek upravlja ovom kompanijom sa manjinskim kapitalom, država inertna, neke službe, institucije,
pravosudne, koje već poreske uprave i dan danas, evo mjesecima, rade tu u Gikilu. Međutim, protiv nekih osoba vjerojatno je pokrenute i krivične prijave, međutim sve je to sporo. Tako je višemilijonska pljačka ove kompanije putem fiktivnih ugovora i štetnih konsultantskih usluga, nezakonito izvlačenje desetine miliona maraka u režiji Mitala, za sada ostala nekažnjena. Radnici su odblokirali saobraćajnicu nakon što je resorni kantonalni ministar Srđan Mićanović posjetio ovu fabriku. No konkretnih rješenja nema, osim da se i dalje čeka odluka nadležnog suda koji treba da potvrdi odluku Skupštine o izbacivanju indijskog GSHL-a. Ministar Mićanović je obećao radnicima da će do kraja ove sedmice biti organiziran zajednički sastanak vlade, menadžmenta Gikila i sindikata na kojem bi se trebalo pronaći rješenje za spas ove fabrike. I bivši radnici tvornice i transportnih uređaja Tuzla također su se okupili u krugu svog preduzeća kako bi još jednom iskazali nezadovoljstvo sporim tempom rješavanja njihovih zahtjeva, a to su prije svega uvezivanje 14 godina radnog staža, pokretanje proizvodnje u fabrici, upošljavanje 150 radnika te zbrinjavanje onih koji budu višak. Sa njima je danas razgovarao savjetnik federalnog premijera Suvad Osmanagić. 230 radnika TTU-a je već mjesecima na birou. Firma se nakon višemjesečnog stečajnog postupka prodaje, a bivši radnici svakog ponedjeljka mirno protestiraju u krugu fabrike. Što se tiče penzijskog staža, 41 godinu i 12 imam staž. Još nisam dobio ništa, trenuo sam na birou, primam ono što primam, ne znam dok će to trajati, ali jedna činjenica da ovako se više ne može. Iz kantonalne i federalne vlade im je obećano da će firma biti spašena i radnički zahtjevi ispunjeni tako što će kupiti Elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik mrkog uglja Banovići, ali ne i kada. Na to mi hoćemo odgovor, gospodine savjetniče. Mi smo zato vas izvali, išli smo i jednima i drugima, a mi ne želimo slušati ovdje sud i tužilaštvo. Mi hoćemo naše zahtjeve koje ste vi obećali zajedno sa premijerom vlade, sa svim ovim radnicima. To se nas tiče. I mi ćemo učiniti sve da to bude, što se nas tiče odmah, stečajni upravnik može napraviti kompaniju u stečaju. Ljudi se vraćaju na posao, počinju rad i tu kompaniju kupuje odmah Elektroprivreda i rudnik. Dakle, to se može uraditi za 15 dana. A zašto to ranije već nije učinjeno, odgovoran je stečajni upravnik i na to vlada ne može uticati, dodao je Osmanagić. Ukoliko ne dođe do značajnih pomaka u rješavanju njihovih zahtjeva, bivši radnici TTU-a za 23. maj najavljuju mirni protest ulicama Tuzle, a zatim i zatvaranje u krugu fabrike. Bilo bi to sve za danas iz Tuzle. Doviđenja. Hvala, Dragana. A pred kantonalnim sudom u Sarajevu danas je trebalo biti održano ročište u predmetu Bosna lijek u kojem se sudi Edinu i Amaru Arslanagiću, Hasanu i Jasminu Šepi, Izetu Arslanagiću, Aidi Selvić i Šefiku Hanđiću. Suđenje je trebalo početi 25. travnja, ali zbog nedolaska Izeta Arslanagića i njegove braniteljice Vasije Vidović bilo je odgođeno za danas. Međutim, kako se Izet Arslanagić i ovoga puta nije pojavio zbog zdravstvenih problema, ročište je odgođeno za 27. lipnja, kada bi njegovo zdravstveno stanje trebalo biti poznato. A pred Osnovnim sudom Brčko distrikta danas je izrečena nepravosnažna oslobađajuća presuda bivšem svjetskom bokserskom prvaku Mensuru Peljti, kojega je optužnica brčanskog tužiteljstva teretila za ratni zločin nad civilima i ratnim zarobljenicima srpske nacionalnosti. Tužiteljstvo najavljuje žalbu apelacijskom sudu distrikta. Mensur Peljto nepravosnažno je oslobođen optužbe da je kao pripadnik 108. brigade HVO-a tokom maja i juna 1992. godine vršio mučenja, nečovječno postupao, nanosio velike patnje i povrede tjelesnog integriteta civilima i ratnim zarobljenicima srpske nacionalnosti zatočenim u krugu šumskog gazdinstva Majevica na lokalitetu Okrajci. Ja sam rekao da će danas biti jedan od najsretnijih trenutaka u mom životu. Zaista pobjedio je, ovdje je triumfovala pravda u odnosu na nepravdu. Peljto je zastupao tuzlanski advokat Rifat Konjić, koji je od početka sudskog procesa bio uvjeren da će presuda osloboditi njegovog branjenika, jer niko od saslušanih svjedoka nije konkretno i nedvosmisleno potvrdio navode optužbe. Da je za 10 lica koja se tamo nalazila, kogod je ušao, prošao, došao, dobio je za ta lica optužnicu, a ta lica, na sreću, svi prvo njih, pa i svih nas, su odatle izašla zdrava i živa,
pa se onda počela protura teza ovde kako je neko umro zbog tog zlostavljanja nakon 25 godina. U tužilaštvu Brčkog distrikta najavili su žalbu nakon što im bude dostavljen pismeni otpravak presude Osnovnog suda u slučaju Peljto. I nakon toga ćemo utvrditi dakle šta je rukovodio Osnovni sud Brčkog distrikta da donese ovakvu presudu, koje su to razlozi za ovu presudu. Nakon toga izjavit ćemo žalbu u apelacionom sudu Brčkog distrikta. Presudom su Peljti ukinute mjere zabrane, a rok za žalbu tužilaštva je 15 dana u redovnim okolnostima, dok se taj rok u složenim slučajevima može produžiti i do 30 dana. Nepovratno se krenulo u reforme, a trenutno je realizirano 28% ciljeva iz reformske agende. Ovo je na konferenciji o izgledima za napredak BiH do 2020. godine, koja se održava u Sarajevu, rekao premijer federacije Fadil Novalić. Ključni cilj ovoga dvodnevnog skupa su reformski procesi te vizija o našoj zemlji u naredne 4 godine. Skup je ocjenjen jedinstvenom inicijativom na kojoj su okupljeni ključni akteri ekonomsko-socijalne reforme u BiH. Treba nam sva volja ovog društva i sva potpora međunarodne zajednice da nastavimo tim tempom. Pogotovo zato što su se neki faktori u društvu koji su shvatili da će reforme pogoditi i njih, probudili i počeli određene aktivnosti koje vode u suprotnom smjeru. Barem što se tiče Evropske unije, ne postoje nikakvi tajni dogovori koji se dešavaju iza zatvorenih vrata. Šta više, vrlo je jasno šta je to što treba da uradite i koji su to zahtjevi koje trebate da ispunite na vašem evropskom putu. Nažalost, pasivnost u ispunjavanju zahtjeva EU, kao što su adaptacija sporazuma o pridruživanju, mehanizam koordinacije i oklijevanje o cenzusu u Mostaru i slične situacije, odražavaju nedostatak ozbiljnosti ove države u pristupu euroatlantskim integracijama. Uz dobru volju Bosne i Hercegovine i Hrvatske mogu se postići dogovori o otvorenim pitanjima, kazao je predsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner tijekom posjeta našoj zemlji. Inače, Reiner je prvi put službeno u našoj zemlji i to 3 dana. Prvoga dana posjeta sastao se sa brojnim predstavnicima od predsjedništva, vijeća ministara, parlamenta, dužnosnika federacije te sa vrhbosanskim nadbiskupom Vinkom kardinalom Puljićem. Okosnica cjelodnevnih razgovora delegacije Sabora Hrvatske i brojnih političkih predstavnika u našoj zemlji bila su ekonomska pitanja, infrastrukturni projekti i povećanje privredne saradnje. Prioritet ostaje intenziviranje ekonomske saradnje i razvoju području turizma i poljoprivrede. Negdje preko 200 hrvatskih poduzeća ima svoje predstavništva ili tvrtke u Bosni i Hercegovini, negdje oko 85 bosansko-hercegovačkih tvrtki ima svoje tvrtke u Hrvatskoj. Taj broj bi se sigurno mogao značajno povećati i povećati trgovinska razmjena. Reiner je pohvalio našu aplikaciju za članstvo i poručio da će Hrvatska svoje europska iskustva podijeliti sa Bosnom i Hercegovinom. U tom kontekstu izražena je nada da će sporazum u europskom partnerstvu biti uskoro potpisan, nakon čega bi uslijedila i zajednička sjednica državnih vlada. Svaka zemlja koja pristupa treba napraviti prvenstveno zbog sebe, ne zbog birokracije Europske unije, nego li zbog boljeg života vlastitih građana. Pozdravljamo spremnost Hrvatske da na svaki način pomogne približavanje Bosne i Hercegovine Europskoj uniji. Vjerujemo da će ta pomoć biti od suštinskog značaja. Ukazano je na velike šanse međusobnog povezivanja infrastrukturnih i energetskih projekata. Razgovarano je o nužnosti pronalaska odgovarajućeg rješenja za zbrinjavanje radioaktivnog otpada u općini Trgovska Gora Dvor, ali i problemu zagađenja okoline rafinerije nafte Brod. A u nastavku emisije ćemo slikom na područje Hercegovine. Što se tamo danas događalo, reći će nam kolege iz Mostara. Atla, dobar dan. Dobar dan. U Mostaru je danas u organizaciji Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke održana druga međunarodna konferencija o efektima provedbe Pestaloci programa. Riječ je o programu stručnog usavršavanja prosvjetnih radnika i to s ciljem kompetentnog odgovora na izazove u savremenoj nastavi. Kroz ovaj program, kojeg je osmislilo Vijeće Europe, lani je prošlo 29 sudionika nastavnog procesa, a danas su uz dodjelu priznanja za sudjelovanje predstavljena stečena iskustva. Pestaloci program osmišljen je s ciljem pripreme prosvjetnih radnika za kvalitetan odgovor na stalne društvene i političke promjene. Naglasak je na uvrštavanju demokratskih načela i vrijednosti u nastavni proces, odnosno na odmicanju od klasične predavačke nastave.
učitelji i nastavnici uče kako se nositi sa tim promjenama u razredu, isto tako kako se nositi sa različitim učenicima i njihovim različitim i kulturnim i jezičnim porijeklom i kako da, dakle, tu djecu integrirati kvalitetno u svoj rad. Pritom program nije namijenjen isključivo nastavnicima. Inspektorima, direktorima škola, također i autorima školskih udžbenika, i to je jako bitno, pruža vid edukacije na koji, nažalost, ne možemo baš često naići u Bosni i Hercegovini, zato što u Pestaloci program obuke uglavnom usmjeren, dakle, na učenika. Tematika koja se obrađuje je šarolika, od medijske pismenosti, ravnopravnosti nacionalnih manjina do uključivanja djece s teškoćama u razvoju u redovan školski program. Mi smo vidjeli pedagoške eksperimente koji oni provode u nastavi, koji bi se jako dobro mogli implementirati u Bosni i Hercegovini, s obzirom na to da mi se susrećemo uvijek sa istim problemima. Stručna se obuka i usavršavanje provode širom Europe tokom cijele školske godine, a prijave za učestvovanje u ovogodišnjim programima još su otvorene. Prema novom kantonalnom zakonu o komunalnim djelatnostima, Mostar bi uskoro trebao dobiti službu komunalnih redara koji će voditi računa o pravilnom odlaganju otpada u gradu. Ovim zakonom regulisana je i učinkovitija naplata komunalnih usluga. Komunalni redari bi se u budućnosti trebali naći i na mostarskim ulicama. Riječ je o terenskim službenicima putem kojih lokalne vlasti namjeravaju stati u kraj nepropisnom odlaganju otpada, bacanju smeća na ulicu ili ostavljanju krupnog otpada pored kontejnera za komunalni otpad. Da se uključe u sam nadzor, znači praćenja stanja na javnim površinama, na travnjacima, na ulicama, svugdje onaj gdje se može, odnosno gdje se baca otpad. Očekuje se kako će komunalni redari doprinijeti razvoju kulture u javnom prostoru te uvođenju reda u gradske ulice. Od načina odlaganja otpada, od čišćenja javnih površina, zimi čišćenja snijega i svega ostalog. Znači, oni su ti ljudi koji će na terenu, na licu mjesta uočavati probleme i po potrebi izvještavati komunalne inspektore radi preduzimanja određenih zakonskih mjera. Novim kantonalnim zakonom o komunalnim djelatnostima regulisana je i naplata komunalija po uzoru na zemlje regiona. Između ostalog, građani koji ne plate komunalne usluge neće moći registrovati vozila, niti vršiti prijenos nekretnina do trenutka izmirenja računa. Slaba i nedovoljna naplata izvršenih usluga je veliki problem, znači, za komunalna preduzeća, te se nadamo da ćemo imati bolju naplatu ovim novim zakonom, te će i to funkcionisanje preduzeća biti puno bolje. Idući korak je na vlastima grada Mostara koje trebaju usuglasiti svoje akte s novim zakonom kako bi komunalne redare uskoro mogli vidjeti na mostarskim ulicama. Iz Mostara toliko za danas. Doviđenja. Hvala, Adla. Predstavnice Crvenog križa Federacije BiH i Međunarodne federacije društava Crvenog križa i Crvenog polumjeseca u našoj zemlji ovih dana boravili su na području Glamoča i Livna. Tom prigodom su posjetili mobilne timove na području kantona 10. Posjet Županiji 10 i sastanak s mobilnim timovima Crvenog križa koji djeluju na području Kupresa, Glamoča, Drvara i Bosanskog Grahova pokazao je iznimne rezultate na terenu. Utisci su jako dobri, posebno je zadovoljan pristupom općinskog načelnika i same općinske strukture, podršci koju daje u implementaciji aktivnosti i programa Crvenog križa. Bila je to prigoda i da se podijeli 240 paketa pomoći. Odabir tih korisnika svakako uradio Crveni križ kroz ovaj projekat koji podržava IOM i oni imaju bazu podataka korisnika koji su u stanju socijalne potrebe. Preko 1300 korisnika domaćinstava sa svim potrebama, mogućnostima samozapošljavanja i bilo čega održivog povratka, i tu bazu sad će drugi koristiti, koristi i nama, koristi i drugima da bi mogli što bolju uslugu pružiti. U trošnoj kući petročlana obitelj Džavada Šeremeta živi od njegovih 150 maraka mirovine. Teško, niti mogu kupiti drva, kravu, divinu imam, držim nju, niti imam sjena kupiti. Lijekove poneke uzmem, poneke dobijem. Zbog Džavada i ostalih korisnika usluga mobilnih timova u Federalnom Crvenom križu nastoje pronaći donatore kako bi se ovaj hvale vrijedan projekt nastavio i nakon 31. svibnja, dokada ga podržava Fond Ujedinjenih naroda za ljudsku sigurnost. Direkcija za europske integracije BiH proglasila je pobjedničke fotografije u okviru javnog poziva za izbor najboljih fotografija o temi I ja bih u EU. Izabrano je 12 najboljih, od kojih su dvije nagrađene.
Predra Krstović za svoju fotografiju na kojoj dvije djevojčice drže balon u ruci i gledaju panoramu Sarajeva dobitnik je nagrade stručnog žirija za najbolju fotografiju. Drago mi je što je ova fotografija pobijedila, ne sad samo što je moja, već što na njoj prevladavaju topli svijetli tonovi. Tema su djeca i nadam se da tako i oni i mi vidimo Europsku uniju i naš put ka Europskoj uniji. Dario Šišul je za svoju fotografiju imao najviše simpatija posjetilaca Facebook stranice direkcije i tako dobio novčanu nagradu kao i Predrag Krstović u iznosu od po 500 konvertibilnih maraka. Fotografija u biti predstavlja jedan tradicionalnu bosansku nošnju koja je u biti u kombinaciji sa nečim modernim, u pitanju je selfie, tako da povezuje nešto moderno i tradicionalno, ajmo reći europsko, sa našim bosanskim. Htjeli smo na ovaj način motivirati naše građane da promisle i fotografijom ovjekovječe šta Bosna i Hercegovina može donijeti u Europsku uniju i kako sebe vide unutar ovog procesa. Ova zanimljiva izložba kao dio približavanja Bosne i Hercegovine Europskoj zajednici naroda bit će postavljena do 23. maja u zgradi prijateljstva Grčke i Bosne i Hercegovine. U nastavku emisije pogledajte kako će vrijeme biti sljedećeg dana. Sutra će u Bosni i Hercegovini na oblačenje sa sjeverozapada uvjetovati slabu kišu i kratkotrajne lokalne pljuskove. Poslije podne postupno smanjenje na oblake. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 6, na jugu od 7 do 11 stupnjeva. Najviša dnevna od 13 do 18, na jugu zemlje do 20 stupnjeva. U srijedu sunčano i toplije, u četvrtak ponovno oblačno. Pred krajem emisije objavljujemo jedno reagiranje. U prilogu emitiranu u petak u našim emisijama sa konferencije Ravnopravnost učešća za žene potkrala se jedna greška. Naime, zastupnica u federalnom parlamentu Alma Macić-Arnaut potpisana je kao zastupnica SDA, što je netočno. Zastupnica Macić-Arnaut pripada stranci BPS Sefer Halilović. U federaciji danas toliko. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.